E to su uglavnom zbogom stavili. Dakle, ne morate to ni pitati. Vi imate informacije da je taj nalaz ovakav. Recimo da je potpuno drugčiji. Nema nijakog razlika, on je bespredmetan, on je pravno bezvezan. Međutim, on je politički neopisivo interesantan. Zato što je taj isti Bane, dakle, poveo ulični linč i hajkova je veo hajk, tražići njegovu ostavku, on, ko je on? Pozivajući neovisnu inspekciju, nema dražbu nevinu, u kojoj ipak rade vojnici, ipak rade profesionalni vojnici, neki su i predmirovili, pa ih se ne može tako lako ucijeniti, nema šćenja. Možda je pozvao lov, dobio par srmata. Dakle, gdje u javnoj hajci poznao taj inspektorat, nenadležan, da tamo rošta je rovario po kabinetu, ne osobno se ranjen, jer naprosto niži čin su mogu mu prići, i da nađu nezakonitosti, sjećate se toga. Dakle, dao im je nalog kako moraju odlučiti. E sad vi meni kažete da su bez obzira što oni nisu nadležni, oni odlučili drugačije. Odnosno, našli da donijeli su drugačije rješenje. A sad ja čekam tog Banožića i Plenkovića da to objave javnosti, barem s toliko pompe i naboja koji usporedi sa onim nabojem kojim je Banožić pokrenuo hajku protiv Hranja, javno, instrumentalizirajući jedno navodno neovisno tijelo, koje je trebalo kao odlučiti o tome je li Hranj prekršio zakon. Dakle, Hranj nima ne odgovara. Zna se što zapovjednik mora, kada mora da zapovjednik nešto naredi, ukoliko se ne radi o krivičnom dijelu, dijelu protiv međunarodnog prava, dakle ratnom zločinu, zločinu protiv čovječnosti i direktno kršenju ustava. Tko normalan je u tim prijeporima mogao prepoznati neku od te tri točke? A vi mi kažete da na kraju nema ničega. Ja vam kažem i pitam vas je li to točno. A ja sam za sad to neću reći. Da ću gospodi još par dana. Neka se malo distraje. Ne? Ko će obaviti se? Neka se malo distraje. Dakle, pokrenuo si javno hajku. Što bi rekli, se krivim, što ste na nas bili hajku? Da je neće. Dakle, pokrenuo si javno hajku za nešto što bi trebao biti posao u teoriji neovisnog tijela, kada bi to i bio njihov posao, to traje već 3 mjeseca. Dakle, to je posao od 3 sata. Zašto traje 3 mjeseca? Imate li te informacije? Zašto traje 3 mjeseca, a ne 3 mjeseca? Nema to neke pameti. Dakle, tu se ne mogu utvrđivati neke činjenice, to je par dokumenata, zakon, ustav, zakon, šta mi je jasno? Pa sad to valjda, ne znam ja, da idem daleko, otisnuću se na neslučajne daljine, dakle, možda zato što ljudi nisu htjeli napisati ono što Balažić želi da napiše. E sad, na stranu što tu ima elemenata krivične odgovornosti, ali i političke, šta ćemo s tim pripomiti? Ili on nije najzaštićen? Dakle, čeka da mi Plenković pošalje ugovore o avionima. Naime, predsjednik odbora u Saboru, to ste vidjeli, se obratio Banožiću sa zahtjevom da se saborskom odboru dostave ti dokumenti. Jeste vidjeli odboru koji je dobio ministra? Jeste vidjeli? Ne. Niste. Dobro, tu ćemo pričekati. Ali isti taj odbor je raspravljao prije odluke, pa sad ne znam zašto, i dao je blagoslov. Dao je blagoslov za što? Pa suglasio se s kupovinom, ako se ne znam. Nije se previše analiziralo. A zašto se nije analiziralo? Zato što se nije imalo što analizirati, jer nakon toga tek započeo direktan i diskrecijski postupak pregovora, pa se nije ni moglo analizirati. Dakle, odgovor je da moraju pitati Francuze za dopuštenje. I to Bane mora pitati da su. Za 2 milijarde i 200 milijuna hrvatskih. To je odgovorio odbor Zoran. I rekao je da kad god se uključuje treća strana, ponovit ću, treća strana, dakle Hrvatski sabor je treća strana, on mora pitati suglasnost Francuza. Kako se to zove? Mislim, ta vrsta manipulacije. Treća strana, Hrvatski sabor je treća strana. Što je vrhovni zapovjednik? Šta sam ja? Mislim, ja odgovaram po ustavu za obranu i cjelovitost države. A baš sam zato, mislim, pa postoji nekakva presumirana ono obaveza. Ili, ne znam, da. Ja bih čak da sam ministar, nisam, imao potrebu
dio odgovornosti podijeliti. Ne? Koji sam ja zapričan iz toga izvuče? Dakle, ja sam zatražio Plenkovića od 3 mjeseca dana, ništa. I su nego našavili mi nekakve prijedloge za produljenje mandata nekim zapovjednicima, niti da pita, niti da se konsultira. Pa gdje je to, gdje je naučio takav modus operandi? Gdje se to učilo? U kojoj školi? U kojem partijskom političkom mislim, on gdje? Prema tome, čekaj ćemo još par dana. Jer ako ovo što ste vidjeli, što ste vidjeli, ne je istina, to znači da je ministar još jednom pokazao da je običan